Film kojeg su sami financirali, bez gradskih ili državne potpore, neki je dan bila 73. projekcija, a do kraja svibnja bit će ih još 20-ak diljem Hrvatske. Onda u lipnju osvajaju Njemačku, nije neki zabavni, već prvi film koji pokazuje pravu istinu o HOS-u, štafeta smrti. Filmska priča o 11 ratnika koji su tijelima čistili minsko polje kako bi spasili civile. Jedini danas preživjeli su Đuro Kovačević i Ivica Jurčan, koji se obratio nakon projekcije filma u prepunoj dvorani u Sesvetama. Koji vam je taj motiv da im uvijek ispričate iz ponova tu priču, da nekako svugdje gdje dođete žele čuti vas? Malo mi to neko iz nutrine vas opiše. Pa motiv jednostavno što sam i rekao nakon filma, da mi je motiv u stvari da što više mladih dođe, da pogleda da se naša povijest tvori na nama braniteljima još malo koliko nas je ostalo živih, da pričamo priču istinu kako je stvarno bilo i stvorena ova naša Hrvatska. A ne da nam prepričavaju neko drugi da nam piše povijest kao što je počelo tako biti. Evo, za dom spremni nam skidaju, zašto nisu 91. mi došli skini za dom spremni sa rukava, a Pupovac gospodin sam govori kako kokarda se može nositi po Hrvatskoj, da je to paravojna formacija i da je to neslužben grb, a za dom spremni mu smeta. Uopće mi nije neugodno prikazivati ovo, kažem, jer nije laž, nego je istina prava onaka iz prve ruke od preživjelih branitelja koji su prošli to sve. Pa nisam ja jedini, Đura je isto, jel, Kovačević koji je živ, njih dvojica su umrli. A kakvi osjećaj jednostavno emotivno i svaki puta kod svake promocije, projekcije filma gdje god idemo po tim gradovima, Hrvatske, Herceg Bosne, emocije su uvijek jako velike. Što kažu ljudi? Oni vas doživljavaju zapravo kao heroja, vi ste heroj, ali me zanima ta vaš odnos između filma i to, kad se prisjetite svega toga, tko tu je, tko tu više nije, samo kako to vam u glavi se zove? Ma nema tu herojstva, niko od nas nije bio heroj, mi smo svi srcem išli braniti svoju domovinu, tako da ne gledam to tako kao nešto što oni mene tako smatraju. Kako vas smatram? Kako mislim? Pa kao heroja, da, kao heroja, kao, ne znam, niko kao ja. Ima koji su i gore prošli, ali jednostavno eto, nisu se isplivali na površinu, nisu odlučili da progovore o tom svemu i zato je tako kako je. Pa ne bih rekao da utječe loše na mlade, nijedna scena u filmu, ni govori, ni ništa ne potiče na mržnju, nema scena neke koje će da djeca pogledaju da ne mogu poslije spavati, znači u filmu je sve normalno da se može pogledati film, tako da djeca su čak i gledala dolje u Slavoniji, smo bili po školama, gledali su, čak su bili oduševljeni o tom svemu i bilo im je drago što su čuli baš bar jedan dio istine. Kome smeta ovaj film? A kome smeta? Sad ne bi ja to baš mogao tako ni reći. Našim vladajućima vjerovatno, ali mi smo ipak, više se ovdje spominje HOS i to, pa vjerovatno zato. Znaš što vi te HOS smeti? A to trebate njih pitati. Ne znam zašto. Što vi mislite? Ne znam, mi nismo tražili od države ni novce ni ništa. Evo imate majicu, zumirane majice, evo imate majicu, rekli ste da nekom HOS smeta, kom to HOS smeta? Ne znam, oni koji, kažem, ne vole nas. Našim političanim jednosti, strankama, pojedincima. Kome najviše? Pa Srbima, gospodinu Pupavcu, evo reću iskreno. A neki dan prikazan popularni film Nade Prkačin, Štafeta smrti, u Sesvetama u prepunoj dvorani Narodnog sveučilišta, pokazao je da se može snimiti film bez državne potpore, da postoji interes za takve filmove, no očito naši političari ne cijene dovoljno one koji su državu stvorili. Ja sam imao sreću ili nesreću biti u Kanadi, biti u Americi, biti u Australiji, biti u Novom Zelandu. To su uglavnom države koje nije nitko napadao. Njihovi vojnici su ratovali po tuđim državama i tuđim teritorijama. Kad vi vidite kako oni poštuju tu svoju vojsku i te svoje žrtve, to je nešto fenomenalno. Ja sam gledao recimo ovoga u Kamberi, 365 dana u godini se obilježava last post, posljednji pozdrav. Jednom od vojnika koji su stradali australski širom svijeta. Sveukupna brojka branitelja nije nikad prelazila 200-tinjak, dok je broj onih koji su aktivno sudjelovali u bitkama bio možda i upola manji. A oni koji su lupali tenkove možda desetak. U selu je bilo još 100-tinjak civila, znači cijelo selo možda jedno 300 ljudi tada u vrijeme kruženja Bogdanovaca, a od toga je ranjeno ili poginulo preko 230, što je jedna strašna, strašna brojka. Nas je u Bogdanovcima bilo HOS-ovaca 13 sa zapovjednikom Damirom Radnićem, koji je bio zapovjednik HOS-a ovdje u Bogdanovcima.
Damir je došao iz Zagreba ovdje u Vukovar sa ekipom HOS-a. I onda jedan dio njih koji su došli do Vukovara, jedan dio je postao ovdje za Bogdanovce gdje je bio i Damir Radnić, Ante Šarić, Zoran Antunović, Tihomir Iveta i Ramo Hrbatović. A u našem malom svijetu u Hrvatskoj branitelji se stigmatiziraju, no zato postoje pojedinci poput Radnića, Markoša Plavšića, koji svojim knjigama, filmovima, promocijama brane istinu, promoviraju ono što se zapravo dogodilo. Samo kod nas je problem zato što neke smeta, pa dosta je vojske, dosta je ratova, dajte nešto drugo. Pa naravno da je dosta, ali dajte jedan put da stavimo nekakvu točku, dajte da odradimo stvari do kraja, pa da onda možemo krenuti od početka. Mi se nažalost bavimo još nekakvim drugim ratovima, ali njima se bavimo upravo iz razloga toga što se istina godinama skrivala. Dakle, četvorica koji su preživjeli to minsko polje jesu Tihomir Iveta Piđo i Ramo Hrbatović, moji HOS-ovci, koji su, nažalost, od posljedica tog teškog ranjavanja umrli i oba dvojica su pokopani. Ramo Hrbatović u Bosni i Hercegovini, u općini Zvornik, a i Piđo u Zagrebu. Žarko Manjkas-Crvenkapa, čije cijelo ni danas nije nađeno, čija majka je to godinama živjela samo za trenutak kad će naći ostatke svoga sina da ga sahrani, međutim žena je umrla i nije dočekala, ali mi preživjeli smo, uzeli obavezu da ćemo tražiti dok ga ne nađemo, da ga dostojno sahranimo kraj njegove majke. Zoran Antunović, čije je tijelo nađeno nakon mirne reintegracije, pokopan u Zagrebu. Anto Šarić, dragovoljac HOS-a, maloljetan, pokopan u Rugvici. Stjepan Katić, mještani Bogdanovaca, branitelj Bogdanovaca, čije tijelo još uvijek nije nađeno. Josip Knežević, Bogdanovčan, branitelj Bogdanovaca, pokopan u Zagrebu. Također su odmah poginuli i, nažalost, tijela im još uvijek nisu pronađena, Marko Knežević i Antun Petričić Šokac. Dakle, sveukupno od njih 11 koji su teško stradali u tom minskom polju, danas su živi samo njih dvojica, Đuro Kovačević i Jurčan Ivica. No, briga legendarnog vukovarskog branitelja Ivana Anđelića doktora za naše političare. On je nekoliko puta ranjavan, a i tada 90-ih ranjen nije htio reći dosta. Šta ćeš ti, doktore, raditi, kaže, kad rat završi? pa ti sinu, pa imenio više, sam se budala ne boji i da mu ni žao. Ali mi oslobađamo Hrvatsku i dok ne oslobodimo nije kraj. A on ga, a šta ćeš ti raditi kad rat završi? Ja sam tamo bio, jer moje mjesto je bilo okupirano i za mene, dok se ne vratimo tamo, a imao sam ljudi među sobom, suboraca kojima su ubili i oca i majku. A u većini obitelji sa tog našeg područja, malo je koje je ostao tamo da nisu nekog iz obitelji izgubili. Da li branitelja, da li oca ili majku, radi sinova i djece koji su branili to. Evo, zašto vi to pitali? Molim? Zašto vi pitali ovo što je gospodin? Pa zato što svemu mora doći kraj. A mi smo se poprilično dobro snašili u tim ulogama koje nam je život namijenio, pa me zanimalo šta ćemo poslije. Ja sam znao da se neću nikad više vratiti na ono što sam radio prije rata. Vodio sam nekoliko svojih trgovina po Zagrebu. Evo, i doista ostao sam odori 10 godina. Zahvaljujući vojsci sam se preselio u Pulu jer sam tamo vodio nastavno središte Hrvatske vojske. I poslije sam ostao dole živio, dobio još djece i tako dalje. Ali doktor nije pričao nešto drugo. Šta sam ga ja pitao 92. kad je ležao ranjen na Šalati, kad je bio teško ranjen na Kupu? Što ste ga pitali? Pa pitao sam ga, sad dosta, doktore. A on je nastavio iza toga, a teško je bio tada, doista teško ranjen, nastavio još 10 godina u vojsci. Pa ja sam, nažalost, 3 puta teško ranjavan. I kada su mi rekli da više ne bi trebao ići nikud, ja sam, nisam na to pristao, jer što sam završio sa Hrvatsko vojno učilište sa obe odbijene noge, trajno oštećen 70% od Vukovara oka i još nekoliko geler ovdje, 1,5 cm iz glave u ruci, još jedan stoji. Ja nisam pristao na to dok se mi vojno ne vratimo od cijene života na naš područje općine bivše Vukovar i naš herojski grad Vukovar, jer je tamo zasigurno u ovom obrambenom Domovinskom ratu 5 godina u Vukovaru na onom groblju najveći broj heroja leži. A to je tamo, znači, do mirne reintegracije bilo, gdje su najveći heroji koji su najviše dali za ovu Hrvatsku bili na okupiranom području i ja nisam mogao mirovati da sam ostao bez obe noge i ja bi i dalje pristao da idem tamo po cijenu života.
Kako stoje ponosni branitelji i dalje guraju svoje projekte. Evo 11.5. ove godine bit će druga memorialna hodnja iz Vukovara putevima proboja. Prva je išla sa istočne strane Bogdanovaca, cirka 20 km je bila dugačka. Prošle godine je bio veliki interes ljudi, ali mi nismo to baš previše razglašavali. Ove godine ide dakle baš kukuruznim putem do Bogdanovaca, od Bogdanovaca ide putevima štafete smrti. U Bogdanovcima i Nuštru isto sad već načelnici općina pričali smo s njima, razgovaraju o tome da se napokon digne i nekakav skromni spomenik, da bi mogli zapaliti neku svijeću. Tako da događaju se neke stvari, izvlače se ljudi dakle iz anonimnosti, nepravedne anonimnosti. Nema potrebe za nikakvom anonimnosti. Zaista dokumentarni film Štafeta smrti koji su napravili, evo, moj jedan od zapovjednika Damir Radnić, znači i Subarac Ivica Jurčan, Nada Prkačin, legenda naša, Pa fenomenalno. Evo vidite, dvorane se pune, znači dobar je odaziv, ljudi dolaze, ljude to zanima i to je jako bitno da, kao što govorimo, što se ne zapiše, što se ne snimi, nije se dogodilo. I ono što i dečki moji isto govore, što ja govorim niz godina, što se ne zapiše, nije se dogodilo, ali pozivamo sve hrvatske branitelje, dajte radite to isto, pišite, stavljate svoje sjećanje na papir, nemojte da na drugi pišu povijest. Našu povijest trebamo pisati mi koji smo krvlje stvarali. A to su evo Damir Radnić i Ivica Jučer napravili i Đuro Kovačević, evo koji nažalost nije mogao danas biti ovdje nazočan. I još ima dosta takvih priča, neispričanih priča, ne samo Vukovar, znate, gorila je cijela Hrvatska. Evo imam podatak, 1991. godine branilo do 40.000 hrvatskih dragovoljaca. Samo Vukovar je napadala ta brojka. Opet se vraćamo na Božje čuda, znači sam Bog je uz nas hrvatske ratnike, ne vojnike, vojnik može biti svako. 500.000 branitelja, da. Koliko toga ratnika, to je druga priča. To je sad jedna druga analiza, ali pozdravljam sve ratnike i molim vas, djeco, mladeži i Hrvatsko, nemojte zaboraviti te ljude, te ratnike, dali su sve što su mogli, a sad ste vi na redu. S naše strane, bilo je 130 poginulih, a kroz stacionarije prošlo preko 120 ranjenih branitelja Bogdanovaca. Tu gdje su bili Hosovci, ja sam tad prvi put prešao cestu, došli kod Hosovaca i još smo malo pucali prema tenkovima, prema tim koji su pucali prema nama. Bili su previše jaki sa svih strana, normalno su pokušavali ući i osvojili su Marinca Cerić. Oni su mislili doći u Bogdanovce i uće gotovo ono, na silu sa više strana tenkovi, 50-ak tenkova, transportera, četnika, Arkanovaca, Bijelih Orlova, Radonja, vojske i na svega. Kako je prestajala pucnja na kojem punktu, znali smo dakle da su branitelji s tog punkta potrošili svoje protuoklopno streljivo, da su pokupili civile koji su bili u njihovoj blizini, da su krenuli u proboje. Papir koji trpi sve, politička obećanja i floskule, ali i prava svjedočanstva hrvatskih branitelja. Pa ovo je film koji je, govore, autentični sudionici, heroji u obrani Domovinskog rata, koji su preživjeli, a preživjeli su ga i govore onako iz prve ruke kako je istina. E sad, ako bi htjeli da uljepšamo film ili nekakav ljubavni, onda bi trebalo i to snimati. A ako hoće reći istinu, onda ne mogu drugčije reći, a ovo je još jako ublažena istina i ovdje se imalo film možda bi trajao 30 dana, ne samo ovoliko vremena. Koliko je sudbina u Vukovaru i na koji način je su naši branitelji prolazili. Ivica Jurčan je specifičan slučaj. Ovo je zaginisao u knjigu kako čovjek dokazuje da nijedna životinja ni zvijer ne može izdržati to, čovjek može izdržati. A uz to je još heroj Domovinskog rata, mladi čovjek, branitelj koji je sve to preživio, ponosan na sebe. Možda nikad ne bi to ni izišao u medije ni u javnost da on to snimi, jer on nije to radio da bi se sa tim dičio ili hvalio. On je jednostavno ušao u Domovinski rat, bio je u tom mjestu gdje je odgojen u jednom vjerskom katoličkom duhu i nas odgajali. Naši Hrvati, naši djedovi, pradjedovi su generacijama ginuli za Hrvatsku i branili je. I mi smo bili svjesni da smo mi ta generacija koja isto to trebamo i samo uz onu krunicu i vjeru u Boga i uz pomoć dragog Boga smo uspjeli stvoriti ovu našu neovisku državu Hrvatsku. I najbitnije je da kada se snimaju ovakvi filmovi, da se govori iz prve ruke, direktni sudionici i
istina je takva, istina je surova, ona je takva, mi je moramo prihvatiti i mi branitelji koji smo prošli tragedije svako na svoj način, kada ovako gledamo ovo i vidimo ovu istinu, stegne nam se srce jer se sjetimo svih tih, jer evo ja sam bio u Vukovaru i bio Ivica Armanas, ja smo bili zapovjednici jedne gardijske bojne i prošli smo najteža ratišta gore, svaki treći čovjek nam je poginuo, a od 306 ljudi mi nemamo 5 ljudi da nisu bili ranjeni ili da, po nekoliko puta ili da nisu bili u logoru. I kako bi mi to sad mogli uljepšati? Kome smeta ovakvi film? Pa smeta samo onima koji nisu bili s nama. 91. godine u Domovinskom ratu je bilo, nije bilo više od 35.000 naoružanih ljudi. 35.000 naoružanih ljudi, možemo reći da je do priznanja Republike Hrvatske ratovalo i ginulo za ovu Hrvatsku. A samo oko Vukovara je bilo uključeno 80.000 neprijateljskih vojnika sa najsavremenijom tehnikom i naoružanjem i sa svim. Što mi nismo imali ni tenkove, ni avione, ni ništa. I sada, kada pogledamo, ta velika većina koja se evo, i do nekakvih 500.000 uključila uz velike mobilizacije i sve, a svi oni, oni ostali koji nisu bili s nama su ljubomorni na nas i njima to ne leži. Mi im tu ne možemo pomoći. Na ovih 70-ak projekcija do sada da smo nekoliko puta obišli Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, da smo prešli preko 30.000 km, a to mi odnosi se dakle na mene i na dvojicu preživjelih sudionika prave štafete smrti, Đuru Kovačevića, Ivicu Jurčana. Doduše Ivica Jurčan 100% invalid Domovinskog rata bio na puno više projekcija nego Đuro. Đuro ima neki obaveza, ali Ivica je skoro na svim projekcijama, tako da je to ovako jedna vrlo lijepa scena za vidjeti kad naš Ivica, kad ljudi pogledaju film pa se pojavi i na koncu, na kraju filma prikazuje kako čovjek može biti vedar, nasmijan i optimista i bez dvije noge. A Ivica Jurčan, to je vašim gledateljima vjerojatno poznato, 12 dana i 12 noći je preležao na minus 15, bez liječničke pomoći, bez hrane, bez dvije noge, teško izranjavan po tijelu, nakon probaja iz Bogdanovaca, kasnije bio zarobljen, proveo 4 mjeseca po srpskim logorima, da bi se poslije toga još godinu dana liječio po Hrvatskoj i danas evo širi optimizam po Hrvatskoj. Dakle, prešli smo preko 30.000 km, film je vidjelo preko 20.000 ljudi, a sve bez, evo ovakvih, hvala vam, bez ovakvih najava, to je sve manje više od uha do uha, braniteljske udruge, prijatelji, Facebook, dakle nemamo nekakvu medijsku kampanju niti pomoć, zato ponavljam, hvala vam. Ali, da budem iskren, nismo ni tražili. I imamo i pune ruke, da ne kažem, mnoge posla i ovako. Ja vjerujem da ćemo do kraja 6. mjeseca imati preko 100 projekcija toga filma, što mnogi veliki hrvatski redatelji s kojima sam ja godinama razgovarao oko toga da se snimi film o ovom događaju, pa su im mnogi obećavali, a nisu ga nikad snimili, ovoga sa pustim milijunima hrvatskih kuna iz HAVC-a i drugih prihoda, oni nemaju toliko gledatelja ni toliko projekcija svojih filmova. Evo, mi sa tom malom produkcijom imamo to jednu jako, jako veliku brojku, što me čini jako, jako zadovoljnim. Kažem, jer izvukli smo iz ladica, iz prašine jednu priču o herojima Domovinskog rata, a takvih je, nažalost, stotine neispričanih priča u Hrvatskoj i to je inače jedna od poruka ovog filma. Dakle, braniteljima da ne šute, da govore ono što je bilo, da ne bi se ponovno dogodilo kao što se događalo u bivšoj državi, da nam 50 godina povijest pišu neki ljudi koji nemaju veze ni sa Domovinskim ratom, ani sa, na kraju, sa ljubavlju prema domovini. Dakle, mi govorimo istinu i o tome se mora govoriti. Jeste očekivali ovakav feedback kad je prvi put film prikazan u Lisinskom pa do danas? Pa ja moram biti iskren da jesam. Ja sam isto tako tražio od televizije Laudato da radim tu promociju u Lisinskom, dakle premijeru. Oni nisu očekivali da će tako biti, evo, ono što se kaže iz Pule, ja živim u Puli, sam na Puli Olisinski, a isto tako ovoga, očekivao sam da će biti takav odjek i po Hrvatskoj i po inozemstvu, jer je priča koja doista zavrjeđuje da se vidi, zavrijedila je prije svega da se ispriča i niko ne ode miran sa projekcije filma i kad čuju Jurčana kako govori poslije filma, jedan film koji dira u dušu i srce, a s druge strane, kažem, govori isključivo i samo istinu. I dalje neko spore, Hose Vrendano je bio prosvjed u Samoboru, Markoš je dobio kaznenu prijavu. Zašto se to stalno reciklira od dnevno političke svrhe? Pa evo, sami ste rekli. Dnevna politika traži i pronalazi probleme. I kad ih nema, ona ih pronalazi. Hose je regularna postava Domovinskog rata. Imali smo svoje oznake na rukavu na kojima jasno piše sve što piše i ne možeš ti sad, evo,
upravo to je, kažem, jedan od razloga zašto se mora govoriti, zašto se mora pisati, jer već i na ovaj način neki žele prekrajati najnoviju hrvatsku povijest, a to mi niti ćemo dozvoliti, ne vjerujem ni da će narod to dozvoliti. Koji su vaši daljnji filmovi? Spomenuli ste neke druge projekte, knjiga, monografija, neki novi film, o čemu je riječ? Pa ako Bog da, bit će i filmova. Sjedimo, razgovaramo opet sa našom dragom Nadom Prkačin, razgovaramo o jednom ratnom filmu, ovaj put igranom. A projekt na kojem trenutno radim i koji me jako, jako okupira i sad mi čak i nedostaje pomalo i vremena, doduše najviše mi nedostaje novaca, zato što je prilično skup projekt, to je projekt monografije o dragovoljcima HOS-a vukovarskima, dakle, ali u satniji HOS-a vukovarska koja će pratiti sami njihove početke, dakle, od ljeta 1991. u Bosiljevu, od prvog ratišta u Mariloviću, preko Zagrebačke vojarne Vukovara, preko Ovčare, pa onda logora srpskih, dakle, taj dio. A s obzirom da smo Viktor Junić Paša i ja jedini koji smo iznijeli filmove iz vremena okruženja Vukovara, imamo veliku zalihu ratnih fotografija koje su inače ljudima poznate ovako pojedinačno, vrte se godinama i preko interneta i mnogim muzejima su, ali nisu nikad bile izložene na jednom mjestu sve. Tako dakle, plan je i tako će vjerojatno i biti u 11. mjesecu ove godine u Zagrebu ćemo napraviti promociju te knjige na kojoj radim i izložbu ratnih fotografija iz Vukovara iz vremena okruženja, dakle 10.11. mjesec 1991. Vukovara i Bogdanovaca. To bi bilo sve za danas, a do sljedećeg tjedna branitelji i članovi njihovih obitelji. Ne dajte se, borite se za sebe, svoja prava i budite ponosni.